Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš prvi Python Graphical User Interface tutorial. U ovim tutorialima ću vam pokazati kako se naprave prozorčići sa možda nekim buttonima, tekstom, kako checkbox ubaciti i kako povezati taj Graphical User Interface, kao na primjer što je ovo ovdje, sa Pythonom. Možda ćemo na kraju uraditi još neki kalkulator i to će biti zabavno. Vidimo, danas ćemo napraviti ovako nešto, prazan prozorčić sa malo teksta unutra i idemo se baciti na posao. Idemo otvoriti Python, novi dokument i sad prvo što trebamo napraviti je importat tk-inter. On nam je već automatski u Pythonu, sad samo ga trebamo još importati u naš program. To će nam omogućiti da koristimo njegove funkcije. Upišemo from tk-inter import zvjezdica i ova zvjezdica vam znači da ćemo sve importati iz tk-intera. Drugo što trebamo napraviti je napraviti neku varijablu koja će biti držač za prazan prozorčić. Znači stavit ćemo osnova jednako tk i to je to. I sad još što ćemo nešto napraviti, napravit ćemo da je taj naš prozorčić u stalnom loopu. Tako ćemo poslije moći provjeravati neki tekst, je li unesen ili je li pritisnut neki button ili tako nešto. Napisat ćemo osnova točka main loop i dvije zagrade. I sad idemo stisnuti F5 i vidimo, izbacilo nam je prazan prozorčić. Sada što ćemo napraviti, dodat ćemo još malo teksta, mislim da imamo dosta vremena. Kako dodajemo tekst? Prvo moramo napraviti varijablu, nazvat ćemo i tekst i sad napišemo labl i u zagradi prvo što trebamo napraviti je reći gdje će ovaj tekst biti smješten. Naš tekst će biti smješten u osnovu. Znači napišemo osnova i zarez i drugo, kako sad da spremimo koji tekst hoćemo da prikažemo. Upišemo tekst jednako apostrof i možemo napisati ovo je prelagano. I zatvorimo zagradu. I sad da pokrenemo program, vidimo gdje je naš tekst, nema ga. U tk-interu što trebamo napraviti, ovako vam to radi. Prvo trebamo napraviti naš tekst i drugi korak je da ga postavimo u naš prozorčić. To je jednostavno, napisat ćemo samo tekst.tag zagrade i stisnemo F5 i evo vidimo sad naš tekst je smješten u ovaj prozorčić. Sada samo da vam objasnim još ovo ovdje komandu pack. Pack vam znači da stavi naš tekst, znači bilo gdje na prvo mjesto koje je slobodno u našem prozorčiću. To nekad nije poželjno i poslije ću vam pokazati kako možemo preciznije stavljati tekst gdje ga mi želimo, a ne ovako sve nasumično. Eto, hvala vam na gledanju, uživajte u ostatku dana, pozdrav!